Još na epizodi i ljudi, danas ćemo da radimo možda 5, možda i manje stvari o Stefanu Đuriću, to jeste Rasti. Prva stvar, da li ste znali da se Rasta zove Stefan Đurić, ali da ga svi nazivaju Rasta? Drugo, da li ste znali da je Rasta rođen 16. novembra 1089. godine? Sad će mu još malo 27 godina. Treća stvar, da li ste znali da Rasta koristi mikrofon, lažni mikrofon? To ćemo sve ispričati u četvrtom. Da li ste znali da Rasta koristi taj lažni mikrofon kako bi uljepšao svoj glas i kako bi imao ljepši glas, a na običnom mikrofonu pjeva kako on pjeva. Dobro ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. U stvari, izvinite, još jedno, ali to svi znate da je Rasta u vezi sa Anom Nikolić 7 mjeseci tajno. Pa dobro ljudi, evo to je 5 stvari i vidimo se vrlo uskoro u sljedećem klipu.